Ja sam Lana Švenda iz 7. C razreda i 3. osnovne škole Bjelovar i pročitala sam knjigu Dom gospođice Peregrina za čudnovatu djecu. Knjiga mi se jako svidjela zato što ima zato što je sve na početku bilo normalno i onda se naglo preokrenulo sa smrti Jacobovog djeda. U knjizi se nalazi puno fotografija, one su čudnovate, ponekad malo jezive, ali su se savršeno sklopile sa pričom koje su pomogle napraviti nezaboravnu pustolovinu. Knjiga mi se toliko svidjela da me potaknula da čitam i daljnje nastavke. Sada ću vam pročitati jedan ulomak iz te knjige. Na usnama joj je bljesnuo osmijeh. O Bože, zar vam djed ništa nije rekao o svojim starim prijateljima? Ponešto. Na dugo sam mislio da su to samo bajke. Tako znači, odgovorila je. Nadam se da vas nisam uvrijedio. Samo sam se malo iznenadila. No zapravo volim da ljudi tako misle jer nam onda ne prilaze neželjeni posjetitelji. Ovih dana sve manje ljudi vjeruju u te stvari. Vile, vrnjake i slične besmislice. Pa nas obični ljudi više i ne traže. Život nam je zbog toga dobrano lakši. Priča o duhovima i uklatim kućama također su nam dobro poslužile. Iako u vašem slučaju očito nisu. Nasmiješila se. Mora da je lavlje srce nasljedno u vašoj obitelji.